Mi smo u našem zadnjem predavanju govorili nešto u vezi s razilaženjem među učenjacima. Pa mi je došlo nekoliko pitanja vezani za ta razilaženja. Jer smo spominjali općenito različite stavove među islamskim učenjacima i poštivanje naših velikana i da čovjek ne mora nužno prihvatiti mišljenje svakog od njih, ali lijep odnos i lijepo ophođenje prema islamskim učenjacima i lijepa riječ o njima ne smije izostati. Pa sam vidio da je kod nekih to stvorilo nedoumicu u smislu da ako postoje razilaženja među učenjacima, da sve što su kazali svi ili sve jedan učenjak što je rekao, da je to ispravno i da se to može slijediti i da je to sastavni dio, znači onoga što je uzvišeni Allah dio svojom objavom. Međutim, stvarnost nije takva. Razilaženje se dijeli u nekoliko vrsta, shodno aspekta sa kog se razilaženje posmatra, a od najpoznatijih podjela kada je riječ o razilaženju jeste razilaženje koje je prihvatljivo i koje je neprihvatljivo. Onaj ko nekome kaže propis koji se tiče din islama, a rekao ga je bez znanja, on ima grije, on snosi grije. A onaj koji je dobio takvu fetvu, on nema grijeha ako je dotični kod njega autoritet i slovi kao čovjek koji može, znači, govoriti o din islama. U protivnom imaju grijeh jedan i drugi. Došlo u hadisu poslanika sa osam, koga bilježi imam Ebu Davud, imam Ahmed, da je Buhurejra, da je poslanik sa osam rekao, ko izda fetvu bez znanja, grije pada na onoga ko je izdao fetvu. Omen fešara, ala ahihi bi amrim, ja'lemu ana rušte fi gajrihi fekad hane. Ako na savjetu je svoga brata, da mu savjet, a zna da je rušt, da je ono što je bolje za njega i ispravnije u nečemu drugom, kaže, on ga je pronevjerio. Čovjek te pita o nečemu i ti mu kažeš, postupi ovako, a znaš ili ubijeđen si da bi drugačije bilo bolje, a ne mora nužno biti bolje, ali smatraš boljim, pronevjerio si ga. Pronevjera je maneta.